Poštovani glasači, danas sam u okviru moje predizborne kampanje za Europski parlament sudjelovao na konferenciji u Zagrebu pod nazivom Green Transformation Zagreb 2024. godine, a glavna tema o kojoj se govorilo je bila energetika u okvirima zelene tranzicije. Mnogi danas zamjeraju u zelenoj tranziciji određenim elementima, a posebno poljoprivreda u zelenoj tranziciji, gdje smo imali zadnjih mjeseci, kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji, demonstracije poljoprivrednika protiv određenih mjera koje su bile propisane Europskom unijom. Mnoge neslaganja sa zelenom tranzicijom su također i opravdana. Međutim, energetika, koja je temelj svakog gospodaranja i preživljavanja svake države, je vrlo bitna i ona zaista treba biti ključna tema u borbi za energetski nezavisnu Hrvatsku u okvirima Europske unije. Ono što bi trebalo istaknuti, a što je po meni bitno, je solarni sustavi i solarna energija od koje se proizvodi prije svega struja, ali također i toplina na područjima Republike Hrvatske i koja bi trebala biti zastupljena u daleko većoj mjeri nego što je sada. Druga tema koja je za mene bitna, a to je zeleni vodik. Hrvatska ima izvrsne uvjete za proizvodnju zelenog vodika koji se dobiva strujom proizvedenom iz obnovljivih izvora, a koju koristimo za elektrolizu vode i dobivanje u krajnjem dometu zelenog vodika. Zeleni vodik možemo koristiti kao pogonsko gorivo za sve vrste motora koje su prilagođena zelenom vodiku koja se ogrijevaju taj vodik u gorućim stanicama. Znači, govorimo o osobnim automobilima koje pokreće zeleni vodik, govorimo o autobusima, govorimo o teškim mašinama koje može pokretati i pokreće zeleni vodik, a također ga možemo koristiti za pokretanje brodova i pokretanje aviona. Ja sam 2019. godine radio u Europskom parlamentu u ECR grupaciji europskih konzervativaca i reformista, i tema zelene energije iz obnovljivih izvora je u to vrijeme bila na samome početku debate. Prije toga ja sam godinama živio u gradu Stuttgartu, Njemačka je bila daleko naprijed u zelenim tehnologijama i u proizvodnji električne energije iz obnovljivih izvora tematski od Europske unije. Danas je to top tema. Hrvatska uvozi još uvijek gotovo 38% električne energije za osobnu potrošnju i tome u okviru zelenih tehnologija treba doskočiti. Solarni paneli su danas vrlo jeftini, vrlo kvalitetni i oni mogu čak iskoristivost protegnuti do 40 godina. Za zeleni vodik imamo izvrsne preduvjete. Možemo ga proizvoditi solarnim putem iz fotonaponskih sustava u našoj Dalmaciji i na otocima. Višak električne energije koji proizvedemo ljeti, a nećemo ga potrošiti, možemo koristiti za proizvodnju zelenog vodika. Također, vodena masa
mnoge hidroelektrane koje imamo u Hrvatskoj možemo koristiti za proizvodnju zelenog vodika. Ali ga mi u Hrvatskoj nećemo potrošiti, možemo ga prodati bez ikakvog problema. Predsjednik vlade Njemačke pokrajine Bavarska, dr. Zida, je rekao da sav zeleni vodik koji Hrvatska proizvede, da će Bavarska otkupiti. Znači, za prodaju zelenog vodika nema nikakvog problema. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz Gradske skupštine Grada Zagreba sa ove konferencije, koja još malo pa će se približiti kraju. Te od sutra nastavljam dalje moju kampanju za Europski parlament ponovo u Karlovačkoj županiji. Lijepi pozdrav i do skorog viđenja u Zagrebu.